Iza nas je 8. kolo premijer Hrvatske Hrvačke lige. U prvom od 3 susreta snage su odmjerili Hrvači iz Zagreba i Vindije iz Varaždina. Rezultat je otišao u korist Vindije 6:4. U subotu se hrvao susret između vodećih s ljestvice. Hrvački klub Sesvetski Kraljevec ugostio je ekipu Petrinje. Fantastična atmosfera u dvorani i napete borbe pokazatelj su kako je Premier liga sve posjećenija i uspješnija, a hrvanje popularnije. Konačan rezultat 5:5 otišao je u korist Kraljevčana zbog boda prednosti u penalizaciji. U trećem susretu 8. kola Hrvači zagrebačkog Metalca ugostili su ekipu Sesveta. Sesvećani su slavili s visokih 8:2. Trenutno stanje na ljestvici je sljedeće. Prva je Petrinja s 14 bodova, jednako koliko ima i Sesvetski Kraljevec na drugom mjestu. Na trećem mjestu ustabilili su se Sesvećani sa 8 bodova, Vindija je skočila na 4. mjesto sa 6 bodova, na 5. mjestu s istim brojem bodova je Metalac, dok je Zagreb bez bodova na posljednjem 6. mjestu. Idućeg vikenda očekuje nas 9. kolo Premier lige u kojem će hrvati Metalac i Sesvetski Kraljevec, Sesvete i Zagreb, te Vindija i Petrinja.